i sad ćemo ponovno u Zemunik, tamo se slavi kraljica Mira. A već smo čuli nešto o uspjesima sportaša u Zemuniku Donjem. No evo, Katina, tko je možda ipak najveći ponos mjesta? Usudila bi se reći da je najveći ponos mjesta ipak ženska ekipa državne prvakinje u školskom futsalu. Sa mnom je Marija Surjan, učenica osnovne škole Zemunik Donji i kapetanica ekipe. Dobro jutro, Marija. Dobro jutro. Reci mi, kako ste uspjele tako brzo postići ovako dobar rezultat? Tek ste se početkom ove školske godine odlučile uopće krenuti u ovu borbu? Tako što smo to puno tile i žele smo da se naše mjesto zna po tome što smo osvojili nešto, da budemo po nečemu glavne u školi i tako. Tamo je bila velika konkurencija, tamo su učenice koje treniraju nogomet dugo, to je kategorija 5. i 6. razredi. Vi ste se nekako skupile, samo vas dvije ste prije igrale nogomet. Reci mi malo, svi ste iz istog razreda ili kako? Nismo svi iz istog razreda, ja i mojih 9 prijateljica. Jedna je iz četvrtog razreda, druga iz petog razreda, a 7 cura smo iz 6. razreda. I vaš mentor? Božo Bičić, profesor tjelesnog. Kako je bilo na samom natjecanju? To je bilo u Vinkovcima, je li tako? Da. Pa, put je bio najteži. Previše smo se umorala, ima dosta cura koje su tek prvi put otišla od mama i tate, pa im je bilo malo teško. Većinom su plakale. I put je bio najteži. A same utakmice? Pa, zapravo one su bile najteže jer tamo smo se puno više isplakali jer smo imali puno udaraca i trudili smo se i nismo htjeli izgubiti niti jednu utakmicu. Znači, puste emocije i suze, opet ste dale sve od sebe, prava žena plače i pobjeđuje. Da. Marija, evo tu nas jedna muha jako napada, izgleda da smo slatke. Reci mi još malo, ti se baviš s nogometom već neko vrijeme, prvo si počela u Zemuniku igrati. Da, prvo sam u Zemuniku počela igrati, to je bilo jako teško za odlučiti mami i tati jer su me govorili da sam ja žensko, da ne mogu igrati nogome, da će se udariti to, ali ja sam baš puno tila i onda sam na kraju igrala. Kako to da si tako zavolila nogomet? Jesi gledala našu reprezentaciju ili neke druge klubove pratila? Što te tu privuklo? Pa najprije moj brat koji je prvo počeo igrati nogomet i onda smo mi u selu bi se skupili i igrali. Ja sam najčešće bila golmanica, to sam bila i na početku, ali nije baš dobro bila. Gledala sam hrvatsku reprezentaciju i tada mi je bilo baš... Baš te nekako privuklo to. Onda, znači, nakon igre u Zemuniku prešla si u zadarski klub Donat, jel tako? To sam prešla zato što cure od 12 godina više ne smije igrati za muške klubove. I malo mi je bilo glupo igra protiv mlađih i to, pa sam prišla u ženski klub gdje će mi biti bolje. I kako ti je tamo? Super. Isto ste imali uspjeh ove godine? Da. Bili smo, ne znam jaka. Nisi opterećena rezultatima, vidim. Pobjeđivali smo sve. Odlično, svaka čast. Reci mi, na ovom državnom natjecanju školskom ti si bila najbolji strijelac? Da, i najbolji igrač. Zato što sam se trudila i jer mi je to bilo nešto što nikad više neću doživjeti nego sad ili nikad. Ma ne vjerujem, sigurno ćeš doživjeti još puno toga. Reci mi samo još kakva je bila atmosfera kad ste se vratili, je li u mjestu su vas slavili, dočekivali, je li bila fešta? Bila je fešta, bio je čitav stol pun kolača, imalo je... Baklje su bile na početku, kupali smo se u fontani, predobro je bilo.
pravo slavlje nogometaško. Da. Marija, hvala ti puno i sretno dalje. Hvala. Evo, uz ovu simpatičnu nogometašicu mladu, mi vas pozdravljamo iz Zemunika i vidimo se, dragi gledatelji, sutra. Pozdrav! Hvala Katina, hvala cijeloj našoj ekipi koja je na terenu i naravno u režiji i svugdje oko nas. Dijadora televizija prati sve, evo danas smo bili u Zemuniku.